Nakon tri mjeseca, jučer je, dakle u ponedjeljak, svoja vrata otvorila obnovljena knjižnica na Verudi. Ne samo za mještane Pule i okolice, već i za stanovnike kvarta Veruda, ali i okolnih kvartova, ova je knjižnica ugledala svjetlo dana na veliku radost. Pogledajte kako je bilo na samom otvorenju, ali naravno koje su novosti i što nam se sve sprema, doznaćete u razgovoru sa ravnateljicom gradske knjižnice i čitaonice Pula Nadijom Bužleta. Ostanite sa nama u narednih 25 minuta, slijedi još jedna Zapadna strana. Kutak za najmlađe jedan je od dijela obnovljenih prostora knjižnice Veruda, mjesto na kojem smo prije svečanosti samoga otvorenja razgovarali s ravnateljicom gradske knjižnice i čitaonice Pula Nadijom Bužleta. Pozdravljam prije svega sve gledatelje TV Nove i naravno ovo je jedna odlična prigoda da inauguriramo evo jedan prostor koji je inače ogranak naš knjižnica Veruda, već dugogodišnji, a evo obnovljen je i zaista je sada pretvoren evo jedan atraktivan, siguran i moderan prostor i vjerujem da će biti još više posjećen, s obzirom da inače to je naš najposjećeniji ogranak nakon središnje knjižnice. I vjerujem da će to biti sada i veća motivacija građanima da dođu i do ove knjižnice. Spominjete ogranke, pa prije nego krenemo u samu priču o ovom dijelu što je obnovljeno i što je učinjeno uz ogranak ovdje na Verudi i naravno središnju knjižnicu u gradu, koji su još ogranci gradske knjižnice i čitaonice Pula, kako i na koji način djelujete i poslujete? Da, znači u Puli imamo još uz knjižnicu Veruda još dva ogranka, to je dječja knjižnica koja također radi dugi niz godina, inače sad se nalazi u Zmareljinoj ulici blizu same tržnice i evo ona je namijenjena djeci do 15. godine, tako da je to zapravo jedna knjižnica gdje se održava jako velik broj programa za djecu predškolske i školske dobi i jako je aktivna. Zatim imamo čitaonicu kluba umirovljenika, dakle u samom središtu Pule gdje je nekada bila stara, tako kažemo, stara gradska knjižnica i taj prostor je namijenjen u prvom redu evo starijim osobama, dakle i kao čitaonica u funkciji čitaonice, ali isto tako i održavanju svih programa evo za tu dob. I imamo još dva ogranka vanjska, to su nam knjižnica Vodnjan i knjižnica Žminj i oni djeluju dakle u drugim jedinicama lokalnih samouprava i isto tako evo vrlo su aktivni i okupljaju stanovništvo s tog područja. Knjiga je vrlo važna od najranije životne dobi, stoga se i u knjižnicama poseban značaj pridaje odrastanju uz knjigu. Mi smo tip narodne knjižnice, gradske i dakle naši programi i naša građa je namijenjena svim dobnim skupinama građana, a naravno osobito najviše polažemo i vremena dakle, u osmišljavanje i realizaciju aktivnosti za djecu, s obzirom da evo nekako od najmlađe dobi treba početi govoriti o važnosti čitanja i pripremati različite kvalitetne programe evo, da djecu od najmanjih nogu na neki način evo, približimo knjizi, približimo ih čitanju, što je naravno onda i temelj da i kasnije tijekom školovanja, a i odrasle dobi evo, budemo dobri čitatelji. Tako da tu nam je evo, velik naglasak i posebnih godina zaista puno radimo u tom smislu. Imamo velik broj redovnih programa, povremenih programa, na dječjem odjelu u središnjoj knjižnici, u dječjoj knjižnici koju sam već spomenula, a vjerujem da će sad evo i knjižnica Veruda u tom smislu imati i više programa. Kada govorimo o programima, moramo reći da nam je još uvijek aktualan mjesec Hrvatske knjige pred sam kraj. Puno programa je bilo u ovih mjesec dana, također namijenjenih svima. Da, evo u mjesecu smo Hrvatske knjige, završava evo krajem ovog tjedna 15. studenog i zaista smo imali i velik broj i predavanja, predstavljanja novih knjiga i slično. Imamo evo još ovaj tjedan dva programa. I inače tema je bila Pričaj mi, dakle vraćamo se ponovno, dakle nekako smo sada u doba kada smo bombardirani, da tako kažem, vizualnim sadržajima i zvukovima i slično i vraćamo se evo ponovno na pripovjedanje, na usmenu književnost, tako da je to bila središnja tema ovogodišnjeg mjeseca knjige. Drago mi je što ste spomenuli te zvukovne izričaje i sadržaje. Ja ću malo proširiti temu pa ću onda spomenuti
i reći da živimo naravno u užurbanom, vrlo užurbanom tempu i u digitalnom dobu. Koliko to utječe na knjigu, koliko ste zadovoljni brojkama, koliko mladi koriste knjižnu građu? Pa evo, što se tiče mladih, evo recimo da nam je to nekako najkritičnija dobna skupina što se tiče korištenja knjižnica, ali evo i za sljedeću godinu evo pripremamo baš neke ciljane programe za mlade. A što se tiče digitalnog svijeta, naravno, kao što smo rekli, okruženi smo digitalnim tehnologijama i svakodnevno koristimo svi digitalne tehnologije i naravno da se to ogleda onda i na poslovanju u knjižnicama. Što se tiče samog poslovanja, to je na neki način čak i poboljšalo naše poslovanje s obzirom da su naše usluge i digitalizirane u smislu da recimo evo, web katalog je online, može se pretraživati iz svoga doma. Zatim imamo i aplikaciju preko koje se korisnici mogu učlaniti, mogu obnoviti članstvo, mogu rezervirati građu. Dakle, tu su isto taj digitalni dio evo, je olakšao taj dio. I naravno, sama komunikacija s korisnicima i putem društvenih mreža, putem web katalog, putem web stranica, također evo, olakšava tu neku komunikaciju s knjigama. A što se tiče čitanja u digitalnom formatu, također imamo usluge za naše korisnike. Evo, imamo onu našu digitalnu platformu za posudbu elektroničkih knjiga i Biblos. I imamo isto tako i za posudbu knjiga na talijanskom jeziku platformu Mlol. Tako da evo, pružamo i tu vrstu usluga. Isto tako imamo i portal digitalizirane građe. Dakle, prisutni smo digitalno. A što se tiče čitanja, ipak i dalje naravno se preferira, kada su u pitanju knjige i lijepa književnost, preferira se čitanje u tiskanom obliku i mislim da je to i dobro s obzirom da kada čitamo digitalno, to sve zahtijeva brzinu. Dakle, evo, A opet s druge strane, čitanje je jedna spora aktivnost koju moramo imati više koncentracije, strpljenja. Dakle, ponekad čitanje traje i satima i danima. I međutim, evo, kada se čita na taj način, čitamo dubinski i čitamo s više razumijevanja i svakako, evo, preporučamo, pogotovo i za djecu i mlade i posebno u formativnoj dobi, da što više čitaju tiskane knjige. O obnovi središnje pulske knjižnice sada se već govori u desecima godina, ali ono što je krasi još i danas jest da je i dalje jedna od najmodernijih u državi. Zaista mogu reći da je i dalje knjižnica naša jedna od ljepših knjižnica u Hrvatskoj. Ima zaista jedan predivan prostor, ima odličnu lokaciju, ima puno svjetla, imamo velike prozore. To je isto jako bitno za interijer knjižnice. Imamo funkcionalan namještaj, obnovili smo upravo i dolje dječji odjel. Tako da zaista mogu reći da imamo jednu prekrasnu knjižnicu i isto tako moram spomenuti da se i jako puno i koristi knjižnica. Uvijek slušamo, evo, kada bude noć knjige, manifestacija u travnju, uvijek se predstavi istraživanje o čitanosti i uvijek je to bude, onako podaci budu zabrinjavajući, da tako kažem. Istraživanje govori da gotovo polovica stanovnika Hrvatske ne pročita knjigu, nijednu knjigu tijekom godine. Međutim, kod nas je ovo situacija ipak puno bolja. Inače, uvijek naša županija uvijek je prva u tim istraživanjima. Dakle, kod nas još uvijek čita. A što se tiče učlanjenosti stanovništva, to bih isto htjela spomenuti. Inače, hrvatski prosjek učlanjenosti stanovništva je 11%, a u našoj knjižnici je 21%, što je zaista jedna velika razlika i evo, mogu reći da se stvarno puno koristi knjižnica, imamo puno posjetitelja i kroz sve ove programe koje provodimo, evo, tako da knjižnica itekako ispunjava svoju funkciju u zajednici. A vrlo dobrim rezultatima posjećenosti pulske knjižnice od najranije dobi zasigurno u prilog ide i jedna odluka koja je donesena lani. Prošle godine donijeli smo tu ključnu odluku da bude trajni besplatni upis za svu djecu do 15. godine. Tako da, evo, to nije niti sad mjesec knjige ili slično, nego to je, dakle, trajno tijekom cijele godine. Mislim da su to međunarodne smjernice govore da bi sve općenito članarine, odnosno da bi trebali biti
zapravo besplatne, da bi sve usluge knjižnice trebale biti besplatne, ali evo mi smo se odlučili za djecu i vidi se i porast njihovog upisivanja. Zatim mogu spomenuti, evo to je evo dosta evo isto tako za pohvalu, dakle imamo jednu odličnu suradnju sa gimnazijom Pula. Dakle, oni sufinanciraju dio članarine za svoje učenike, a učenicima je zapravo učlanjenje besplatno. Evo, tako da imamo i gimnazijalce koji koriste besplatno usluge u našoj knjižnici. A inače, godišnja članarina je 10 eura. Evo, za cijelu... Simbolična, možemo reći. Da. Evo, i omogućava zaista sve. I posudbu, i dolaženje na programe, aktivnosti, sve usluge druge koje imamo. A isto tako, kao što sam rekla, imamo tu mobilnu i računalnu aplikaciju e-Zaki, koja omogućava, dakle, kad je preuzmete, omogućava, dakle, da se možete i online upisati, produžiti članstvo, rezervirati knjigu, pogledati što ste posudili, tako da, evo. Uvijek su nam nekako ti mladi koji, naravno, težimo privući knjizi, jer kad smo već u određenoj životnoj dobi, onda to samo ide ako imamo tu naviku od ranije dobi. Što najviše mladi posuđuju, što ih najviše zanima, što vole, jesu li to neki trendovi ili imamo i klasike, kako biste, evo, možda to nekako razvrstali, ajmo reći. Pa recimo, evo, da nekako se najviše traži ono što je u trendu, ono što autori koji su trenutno vrlo popularni i slično, jako se čita, dakle, ta spekulativna fikcija, odnosno fantasy, zatim čitaju se i stripovi, romani o odrastanju, evo, tako da različiti su to žanrovi. Naravno, lektira je uvijek ovdje, ona se isto posuđuje, možda zato što se mora, ali... Nije ni to ponekad loše. Klasike, dakle, moramo pročitati. Prije nego dođemo na samu Verudu i da malo opišete što je sve promijenjeno, što je napravljeno, Kvadratura je naravno ostala ista, jako dobro, jako dobar dio koji imate i kojega ste spomenuli u uvodu jest i zavičajna građa. Uvelike pomaže i učenicima i studentima. Imamo zavičajnu zbirku, ona se nalazi u središnjoj knjižnici i zaista je vrlo bogata. Imamo raznoliku knjižničnu građu, dakle, od knjiga, serijskih publikacija, razglednica, drugog sitnog tiska i slično. I evo, ona je tu za sve one koji žele više saznati o našem zavičaju. Dakle, pokrivamo cijelu regiju Istarsku, dakle, što se tiče tema i autora, i može se koristiti, evo, u prostorima knjižnice. Digitalizirali smo one najvrijednije knjige, oni se nalaze na portalu Virtualna zavičajna zbirka. Digitalizirali smo oko sada već 600 starih razglednica Pule, koje su isto jako zanimljive, koje prikazuju, evo, jednu vizuru Pule koja više ne postoji. I sve je dostupno online, na internetu, dakle, i može se pogledati na našem portalu. A sada za kraj, ali uvertira u ono što nam zapravo slijedi, mogu reći, dugo očekivana s nestrpljenjem, osobito za sve stanovnike kvarta i okolice, jest obnovljena knjižnica na Verudi. Čime raspolažete, koji su sve naslovi, što je ono što je donijelo tu, ajmo reći, inovativnost i novost. Evo, u jednom ovdje dijelu ovako i sjedimo. Da, pa evo, knjižnica Veruda je zaista najposjećeniji ogranak nakon središnje knjižnice, jako se puno koristi, a prostor je djelovao sada, evo, tako, evo, zaista je zahtijevao jednu veću obnovu i što se tiče knjižničnog namještaja i što se tiče samog fizičkog prostora knjižnice. Inače, knjižnica postoji od 1977. godine i proširena je 2004. godine, dakle, dobili smo još jedan susjedni prostor pa se to proširilo, ali međutim od tada, evo, više od 20 godina nije bilo većih ulaganja u prostor. I evo, da bismo isto tako slijedili suvremene knjižnične standarde, bilo je nužno, evo, u prvom redu promijeniti namještaj. Police su bile dosta oštećene, raznolike, nepropisne visine, širine i slično, tako da smo, evo, sada zapravo sveobuhvatno obnovili ovaj prostor. Bilo je tu obrtničkih radova, evo, zamijenili smo podnu oblogu, imamo novi linoleum, promijenili smo i ugradili nova automatska ulazna vrata.
I evo, i još je bilo tih naravno intervencija u sam prostor i nabavili smo evo taj novi knjižnični namještaj, nove police, elemente visoke kvalitete i evo mislim da sad knjižnica zaista izgleda onako lijepo i onako kad se uđe unutra zaista se osjeća da smo dobro došli. Isto tako smo reorganizirali malo odjele, police i slično, čime se dobio i jedan središnji malo veći prostor koji će se koristiti i za programe. Tako da, evo, ponosni smo na ovu investiciju. A ponosni su i na samom otvorenju bili svi. Od čelnih ljudi grada, korisnika, zaposlenika, ali i najmlađih iz osnovne škole Veruda, koji su pjesmom i recitalom uveličali otvorenje same knjižnice. Pjevaj, sviraj, pleši, pjesmi dlan od dlan. Ponosan i zadovoljan novim ruhom Verude je i gradonačelnik Filip Zoričić, kao i resorna pročelnica Emina Popović-Sterpin. Zaista jedan lijep dan, evo nakon 20 godina neulaganja u knjižnicu, napokon iza grad, ali po najvišem mjesni odbor Veruda, obnovljeno je vrijednošću preko 100.000 eura radova, investicija u knjižnicu koja je zaista središte događanja i zbivanja. Drago mi je, paralelno se obnavlja i tržnica na Verudi, obnovljena je Banovića, obnavljena je Tomazinjeva, tako da ovaj grad u gradu, jako vrijedan dio grada, ulažemo, ali ovo ulaganje je dugoročno, puno je djece, danas ovdje vjeruje novi čitatelja, tako da se pošalje zaista jedna dobra poruka, tako da čestitam i ravnateljici. Mi smo kao grad bili potpora Ministarstva kulture i zaista mi je drago da je ovaj jedan prostor koji je bio zapušten ponovno živi. Ono što možda moramo reći i na što se možemo nadovezati jest da je ovo najbolji primjer kako knjiga živi. Ovo je najposjećeniji ogranak središnje knjižnice. Je, preko 30.000 ljudi godišnje bude tu u knjižnici. Meni je drago da ćemo mi dogodine obranjati knjižnicu koju umirovljenici koriste, klub čitatelja u centru grada. Tako da je taj naš plan stvaranja identiteta Pule kao grada kulture ide svojim jasnim putem, a ljudi će samo moći u toplom i sređenom prostoru zaista sve generacije boraviti ovdje i zaista jedna dobra poruka. Jedan, možemo slobodno reći, važan segment za kulturu grada Pule jeste upravo i knjižnica Veruda. Naravno, općenito knjižnica u gradu Puli je jedna od ključnih ustanova u kulturi i zapravo najveći službeni promotor promocije čitanja, što je u današnje vrijeme vrlo važno, pogotovo za mlađe generacije, a kao što je prije rekla ravnateljica i na samom otvorenju i dala nam malo brojki, upravo je taj ogranak knjižnice Veruda jako, jako, jako posjećen i upravo i zbog toga smo odlučili se na njegovu obnovu kako bi korisnicima bio još ugodniji i ljepši prostor za korištenje. Ono što vidimo i na samom otvorenju je, slobodno možemo reći, da su jedva dočekali otvorenje knjižnice i možemo reći da je jedna žila kucavica Verude. Je, svakako, Veruda je jedan od najvećih i najfrekventnijih, najživljih kvartova grada Pule, tako da sigurno ima jako puno korisnika i zanimanja i za knjižnicu. Knjižnica Veruda novi je izazov i za knjižničarku Petru Pavličević, koja će zasigurno pridonijeti dobroj kvartovskoj atmosferi na kakvu smo ovdje i navikli. Ovo je novo preuređena kvartovska knjižnica, znači namijenjena je svima od 0 do 99 i više. Nadam se da će prostor koristiti svima, da će biti rado posjećivana i eto, to je za mene jedan novi izazov
i tako, eto, veselimo se tome svi. Možda, što knjižnica Veruda nudi sve od knjižnične građe? Znamo da je jako prometna i frekventna. Pa eto, tu su beletristički naslovi, znači strani, engleska, američka, do najpopularnije skandinavske, hrvatska književnost, književnost za djecu i mlade, slikovnice za djecu, znači od 0 do 6 godina i primjerene knjige za učenje čitanja, također opće znanstvena literatura, popularna psihologija, što je nešto što se najviše čita na Verudi, i medicina, recepti. Vjerujem da se zajedno sa korisnicima veselite ovom novom prostoru i novom izazovu. Naravno da da, ipak ovdje neka drugačija atmosfera nego u središnjoj knjižnici, ovdje smo ipak malo prisni, malo porazgovaramo, pročitamo novine, prokomentiramo neke, tako eto, događaje koje se događaju na Verudi, to je to, toplo je, nadam se da će tako i ostati. Da je atmosfera topla i ugodna i da se bez ovog kutka u kvartu Veruda ne može, potvrdila nam je stalna aktivna članica, vjerna posjetiteljica knjižnice. Čitateljica godine prošle na sajmu knjiga, a inače čitam od uvijek. Bez knjige ne mogu živjeti, to je moj bijeg od svega. I sadam kad veselim sa ovoj knjižnici, tu sam od malena, sjećam se gospođe, one su me u stvari... Prvo, ja sam od uvijek čitala, ali one su me uvele baš kako treba čitati knjigu. Recimo, iako svako čita na svoj način. I drago mi je i ovu dječicu da vidim i da je ovoliko prostora i sretna sam što je to na Verudi. Možemo slobodno reći i vaš kvartovski džir. Što je ono što najviše čitate, što vas najviše opušta, koji žanrovi? Pa, da, ne znam što da vam kažem, ja sam malo, ne volim Ljubića, ne mogu prisiljali, ne ide mi. Onak volim malo ovako filozofske knjige, naši pisci sada što su, njih volim čitati. A ako ništa drugo nemam, makar telefonski imenik kojeg na kraju više imam. Koliko vam je Veruda nedostajala? Koliko vam je falila knjižnica u ovo tri mjeseca? Iskreno kažem, falila mi je, ali ne zbog čitanja, nego nekako navika. Prođem ovdje, pozdravim voditeljicu, pa uđemo sad, unucima sam dolazila, tu sad su narasli. Inače, nemam baš potrebu, iako imam kuću, ne znam, mogu otvoriti ja knjižnicu, ali falila i ovo je predivno što imamo, predivno, i ovako sad uređeno i tako dalje. Da je zaista predivno, uvjerili smo se i sami, a vama ostavljamo na izbor. Možemo samo reći da će vam ostati žal ako to ne učinite, jer među brojnim citatima o knjigama i čitanju završit ćemo priču sa onim velikana Tina Ujevića. Knjiga nije hrana, ali je poslastica. Zasladite se od jučer i u obnovljenoj knjižnici Veruda. Dobar tek!